Evo, jučer smo bili u Vukovaru na prosvjedu, Domagoj ja i jedan naš prijatelj Mate. Domagoj, kako ti se činio prosvjed? Pa nisam bio baš skroz zadovoljan, ne čini mi se da je bilo najbolje ni organizirano, ni da poruke s prosvjeda nisu najbolje bile osmišljene. Zašto? Pa ovoga, to smo sve već više manje čuli, znači čuli smo sve te priče koje se tamo događale, nije bilo jasno na koga je usmjeren prosvjed, nije bilo jasno kome, protiv koga je taj prosvjed. Da, pa očito je prosvjed protiv vlade, ne? Mislim, jer vlada je ta, odnosno pravosuđe, dakle kao dio tog jednog, ono, dio te sudske vlasti, je taj koji ne obavlja svoj posao, a eto, vlada može na svoj način utjecati na pravosuđe, na DORH, ili kadrovskim mehanizmima ili nekim drugim oblicima uvjetovanja i zahtjeva da se to konačno požuri. Znači, taj prosvjed je zapravo bio prosvjed protiv vlade, iako su prosvjednici cijelo vrijeme naglašavali kako to nije politički prosvjed. A za Boga, šta bi drugo mogao biti nego politički prosvjed kada se govori o jednoj ovako osjetljivoj stvari kao što je nekažnjavanje stravičnih zločina koje smo čuli smo tamo, dakle, opise tih ljudi. To je bilo ono, tu su priče o kastracijama sa skalpelom, priče o premlaćivanju. Bilo je strašnih priča, neke, ono, mislim, priče smo, više manje smo čuli te priče, bilo je priča čovjeku kojeg su tjerali da pojede krunicu, onda kad je on progutao taj križ, nije mu prošao kroz grlo i kad su mu išli prerezati grlo, nisu mogli prerezati do kraja i onda su ga takvog polu prerezanog, polu živog bacili među mrtve ljude i onda je on preživio zahvaljujući tome što su ga natjerali da pojede krunicu. Bile su neke žene koje su pričale da su višestruko mučene i silovane bile, da su im dolazili susjedi koji su ih tjerali da imaju odnos ili su im prijetili da će dovesti 10 drugih ljudi da imaju odnose s njima. To su bile brutalne stvari, mislim, to, i kad smo slušali, veliš da je to protiv vlade. Pa nisam imao takav dojam, imao sam dojam da je to usmjereno protiv neke druge vlade, druge zemlje koja drži te ljude tamo i koja ih ne želi procesuirati. Ne, dobro si primijetio, radi se kao da se prosvjeduje protiv neke druge države koja, eto, ne želi ispuniti neke svoje obaveze koje bi trebala imati. Kao da su to zapravo strani državljani u tuđoj zemlji i, eto, po inerciji nekih zakonskih svojih prava traže da se i prema njima primjeni, odnosno postigne pravda. To je jezivo je bilo zapravo biti svjestan takve jedne činjenice da se takav jedan prosvjed organizira. A u isto vrijeme ti ljudi koji su to radili žive u tom gradu i rade u državnim firmama, nitko ih nikada nije kaznio. Mislim, ok, ako je i bio rat, nekako pravilo ratovanja postoje. U to svakako ne spada klanje civila, klanje djece, silovanje žena koje smo tamo mogli jučer slušati satima, nabrajanje svih tih zločina. Dakle, gdje je nastao problem? To je ono, nevjerojatno, nismo čuli to jučer. Nismo čuli da ovoga... Što mi želi, će se išta promijeniti nakon ovoga prosvjeda? Pa, ne vjerujem da hoće. Prvo, to sve znamo. Znači, to nije prvi put da je to izrečeno. Znači, to su stvari koje su se već puno puta ponavljale, puno puta govorile. Mi smo to sve više manje čuli. Samo prvi put sam imao priliku slušati uživo ljude koji su to proživjeli da to pričaju. Ali da vjerujem da će se nešto promijeniti, ne. Ja mislim da se neće promijeniti iz jednog drugog, prilično politički praktičnog razloga. Jer kada bi se promijenilo nešto nakon ovog prosvjeda, kada bi sad odjednom krenuli nekakve istražne radnje, dizanje optužnica, nekakvi sudski procesi protiv počinitelja tih zločina, to bi onda značilo da je Penava bio u pravu kada je sazvao ovaj prosvjed. A to bi onda značilo da država uistinu ne obavlja svoj posao, to bi onda bilo zapravo i neizravno priznanje države, odnosno sustava, da je zatajilo u tom slučaju. Ne? A onda se postavlja pitanje, jer onda nakon toga slijedi drugo logično pitanje, a zašto vi niste obavljali svoj posao i procesuirali počinitelje zločina nad Hrvatima? Da, mislim, velim, ono, ni u jednom trenutku nisam imao dojam da je, mislim, čovjek je pozvao ljude na prosvjed da pomognu procesirati zločince. Pa, mislim, nije li on član te stranke, nije li on gradonačelnik grada, mislim, pa zar ćemo mi tamo nas 10-20 tisuća, koliko nas bilo, ćemo mi vršiti to ovoga? Da, problem je što su počinitelji tih zločina uglavnom Srbi. A Pupovčevi Srbi su, prema posljednjim koalicijskim kombinacijama koji su zadnjih 10 ili 15 godina događaju u Hrvatskoj, postali suvlasnici države Hrvatske i zato nije moguće očekivati
da se realiziraju zahtjevi prosvjeda, jer bi to zapravo značilo da sustav krene sam protiv sebe. Znači da sustav krene protiv svojih suvlasnika. To je ono zašto ovaj prosvjed jednostavno u ovakvom obliku, po mom mišljenju, neće polučiti rezultate. Da, mislim, zanimljivo je da u principu ljudi koji su sudjelovali u napadu na Hrvatsku, ljudi koji su bili na pobunjeničkoj strani, sudjeluju u vlasti, dok oni koji su bili na hrvatskoj strani ne sudjeluju. Čak i oni neutralni ne sudjeluju. Znači, čak, ja vjerujem da se sad provede anketa među Srbima u Hrvatskoj, da ih se pita jeste li vi za to da ljudi koji su ubijali civile, zarobljenike, koji su silovali te žene, da oni završe u zatvoru, da se njih procesuira, vjerujem da bi većina ljudi, normalnih ljudi, bila za. Znači, to su bili zločini koji su se napravili nad civilnim stanovništvom ili nad zarobljenicima i to se mora procesuirati. Ali mi u vlasti imamo... Da, vidiš, to si jako dobro primijetio. Ne? Naime, često se govori kako je u Hrvatskoj vojsci bilo oko 20.000 Srba, kako je značajan dio Srba u Hrvatskoj bio lojalan novoj hrvatskoj vlasti. Međutim, oni Srbi koje okuplja ta Pupovčeva SDSS, ta njegova stranka, su uglavnom Srbi koji su bili na toj neprijateljskoj strani. Znači, počinitelji zapravo tih ratnih zločina ili suučesnici u tim ratnim zločinima sjede unutar tog jednog kruga Pupovčevih političkih intimusa u toj stranci, kao zastupnici u parlamentu, ili kao nekakvi dožupani, ili kao nekakvi državni tajnici ili kao nekakvi zamjenici županijskih državnih odvjetnika. Dakle, iluzorno je očekivati da će, kažem, ponavljam, da će sustav krenuti sam na sebe. Jer su ti ljudi, dakle ti ljudi pobunjeni Srbi koji su sada političku legalizaciju dobili kroz Pupovčev SDSS, postali dio tog političkog establishmenta u Hrvatskoj. Znači, iluzorno je očekivati da će oni krenuti sami na sebe. Da, tim više što ljudi koji sjede u hrvatskoj vladi su ljudi koji u principu nisu bili na hrvatskoj strani za vrijeme rata, to je jedan od njih, Plenković, koji je bio u Briselu za vrijeme rata. Da, jer zapravo ovaj sustav je pobuna, odnosno ovaj prosvjed je pobuna jednog dijela sustava, manjinskog dijela, marginaliziranog dijela sustava, u kojem dominiraju Hrvati kao nekakva logična većina, protiv ovog većinskog dijela sustava, državnog sustava, u kojem dominiraju, znači ovog centralnog sustava, jer ovo je bila jedna lokalna sredina koja se pobunila protiv centralne vlasti, dakle, a u toj centralnoj vlasti dominiraju različite političke, etničke ili koje kakve druge društvene manjine koje zapravo nisu reprezent jednog stanovništva, odnosno nacionalnog sastava ove zemlje. I oni diktiraju neka svoja pravila sukladno svojim interesima koji su, eto, stjecajem okolnosti, ali nužno suprotni interesima hrvatskog naroda. Da, ali mislim da je tu bila i greška to što se recimo taj prosvjed organizirao u Vukovaru. Zašto? Zato što mislim da bi došlo puno više ljudi da je bio, na primjer, organiziran u Zagrebu, jer Vukovar je par stotina kilometara od Zagreba, da ne pričamo od dolje južnih dijelova ili ne znam čega, tako da je bio u Zagrebu, puno više ljudi bi došlo i sam prosim... Pa znaš šta, ovaj, mislim da je tu, da je Vukovar je dobar kao jedna inicijalna, kao jedna inicijacija za takvu temu. Ne, mislim da je ovaj vukovarski prosvjed trebao biti iskorišten za pokretanje jednog procesa. Ono što sam u svom pozivu za prosvjed na Vukovar naglasio, dakle, jest to da je trebalo je biti rečeno koji su ciljevi, ne? Znači, zatražiti od vlasti da se krene u nekom vremenskom roku u te postupke protiv tih ljudi koji su tamo počinili te zločine, a koji su po svemu sudeći, jer žive, dakle, zajedno sa žrtvama u Vukovaru, znači dostupni su hrvatskim vlastima, da se protiv njih pokrene konačno taj postupak i to u nekom roku od, ne znam, 2 mjeseca, 3, 5 mjeseci i onda reći, ako to se ne dogodi, e, onda ćemo doći u Zagreb i tada pozivamo sve ljude koji, eto, podržavaju takav naš politički stav da dođu i idemo, dakle, na prosvjedni skup i to ne samo onda na Trgu bana Jelačića, nego onda idemo gore na Markov trg pred Banske dvore pa ćemo tamo, dakle, u izravnom kontaktu sa odgovornima porazgovarati na tu temu. Takav jedan ultimatum bi sasvim sigurno
polučio rezultate, jer nisam siguran da bi se, da je recimo kojim slučajem su organizatori ovog skupa u Vukovaru bili spremni na tako jedno, na tako jednu tvrdu političku igru, nisam siguran da bih onda vladajući neozbiljno shvatili ko što su ih vjerojatno nakon ovog skupa neozbiljno shvatili, i ja sam prilično uvjeren da se baš ništa neće promijeniti. Pa da, to tako izgleda. Mislim, prvo, oni su najavljivali, mislim, i veći broj ljudi nego što se pojavio. Drugo, sam prosvjed je bio prilično mlak i to je sve tako nekako mlako izgledalo. Poruke s tog skupa nisu pogođene, znači nije bilo pogođeno. Drugo, recimo u jednom trenutku mislim da je bio jedan glumac koji je počeo vikati na boju, boj za narod svoj, nije se uopće primilo, on je se sam je vikao. Znači, bilo je kao da su ljudi došli čisto red radi, tako izgledalo. Da, ja ježim se takvih skupova gdje se zapravo nariče nad teškom sudbinom hrvatskog naroda, gdje se cijelo vrijeme apostrofiraju te nepravde, a zapravo nijednog trenutka se iz te jedne mase koja se tamo skuplja, jer kada se dođe na jedno mjesto 10.000 ljudi, to je sila koju ne može ignorirati nijedna vlast, ako je ta sila organizirana i spremna za nekakvu akciju. A umjesto toga cijelo vrijeme se ta, eto, nažalost, čuju se isključivo onda takve nekakve poruke naricanja i sučutnosti, žalopojki i tako dalje. Da, ma mislim, ono što bi ja recimo drugačije napravio da sam imao mogućnost utjecanja na organizaciju prosvjeda, prosvjed nije bio na najboljoj lokaciji organiziran, recimo što se meni tiče, jer se rasipalo dosta ljudi po ova dva mosta koja spajaju taj trg s drugom stranom rijeke. S druge strane rijeke je bilo još toliko ljudi koliko je bilo tamo ispred pozornice, nisu bili svi na istom mjestu, i onda dolazi do toga da mediji počinju pričati o 10.000 ljudi, a vjerojatno je bilo i više od 20.000, ali nisu bili na istom mjestu. Da se stvorila nekakva kolona, nekakav prosvjedni marš, da su ljudi hodili na jedno mjesto, to bi se vidjelo koliko ljudi. Ovako kad se ljudi rasipaju po centru grada, recimo s ove druge strane rijeke je bilo desetak kafića koji su bili krcati ljudima, ono, koji su mogli biti na prosvjednom skupu da ih nisu... Da nisu imali gdje priči pristupiti, ne? Jer je taj trg premali za takav broj ljudi, i onda normalno kao da su htjeli da ispadne da je manje ljudi došlo. Da, štite, mislim da je Penava imao da ima dobru namjeru. Nije čak i dobro, mislim, dobro je da se i ovakve stvari da su izišli u javnost, ne? Loše je to što se onda ovakvi skupovi zapravo dolazi do inflacije ovakvih skupova, gdje ljudi dođu sa nekakvim očekivanjima, a onda se na kraju svega toga ništa ne izrodi, ono, tresla se brda, rodio se miš, i onda ljudi nakon svakog takvog neuspjelog skupa zapravo gube entuzijazam i želju da dođu na neki sljedeći, i gube vjeru da kroz te nekakve takve oblike demokratskih načina borbe da se uopće nešto može promijeniti. Mislim, to je na kraju, eto, to je taj jedan HDZ-ovski format. Penava očito nije htio iskočiti iz kolosijeka stranke, nije htio se dovesti u situaciju da bude izopćen iz stranke, pa je to ostao u tim nekim okvirima, pretpostavljam da je to razlog, ne? Mislim, ali iluzorno je očekivati da će se kroz HDZ nešto moći napraviti. Zašto? Zato što u HDZ-u trenutno prevladava jedna hrvatska partizanska komponenta, dakle, komponenta ljudi koji dolaze iz tog jednog kruga bivše komunističke partije, tih nekakvih partizanskih obitelji. E sad, u čemu je problem? Da, i ti ljudi su patrioti na svoj način. Međutim, njihov patriotizam je definiran i kao ovako, dakle, da Hrvatska bude kao suverena država, ali za njih patriotizam može biti i Hrvatska unutar nekakve ravnopravne federalne Jugoslavije, što je u ostalom i bio glavni moto borbe njihovih predaka iz vremena Drugog svjetskog rata. Dakle, oni su se zapravo, kako god to pričali za ovakvu onakvu Hrvatsku, ali u konačnici oni su se borili za Jugoslaviju. Danas tim ljudima je samostalna Hrvatska tek jedna od opcija, ali ne jedina. Jer ova situacija je danas vrlo detaljno podsjećena situaciju s početka 20. stoljeća, kada je bila hrvatsko-srpska koalicija na vlasti, koja je zapravo omogućila da se u tih desetak godina legaliziraju razne srpske, velikosrpske političke opcije, koje su bile premrežene nekakvim obavještajnim vezama sa tadašnjim Beogradom, tadašnjom Kraljevinom Srbijom, a što je u konačnici dovelo do toga da se mogao oformiti onaj jugoslavenski odbor, koji je onda u 1918. izveo onaj državni puč, otišao u Beograd i zapravo
omogućio 70-godišnju okupaciju i koliko, 72 godine trajala okupacija Srbije tu u Hrvatskoj. Ne? Dakle, stvaraju se, ja ne kažem da će se to ponovo dogoditi, ali situacija je vrlo slična onome kako je to izgledalo, šta ja znam, 1905. kada smo, dakle, imali već takvu jednu čudnu, kako bih rekao, politički incestuoznu koaliciju na vlasti u Hrvatskoj. Ne? I to se danas događa. I to su danas velika većina ljudi vodećih u HDZ-u su ljudi, dakle, takvog jednog političkog, ideološkog svjetonazora, onda jedan dio imaš tu nekakve etno-biznismene, kojima je zapravo Hrvatska isključivo kao sredstvo, a ne cilj, znači sredstvo za ostvarivanje njihovih nekakvih poslovnih kokošarskih razno raznih interesa poslovnih nekakvih poduhvata, zapravo to su sitni lopovi, ne, koji su se tamo etablirali, koji mašući sa hrvatskim zastavama i izgovarajući snažne nacionalne parole, zapravo cijelo vrijeme to koriste za neke svoje sitne interese. Ne, uopće, strah me pomisliti što bi bilo da današnji HDZ i da današnja vlast donosi odluke koje su se donosile 90. i 91. Kako bi to izgledalo? Mislim, kako bi izgledalo da se njima prepusti donošenje odluka o, ne znam, raskidu veza s državom ili što? Da, tu si dobro smo, jer da, recimo, sadašnji sastav sabora je takav da kada bi, recimo, ti ljudi danas sjedili 8. listopada 1991. godine tamo u onoj dvorani i nekada se donosila odluka o razdruživanju sa Jugoslavijom, evo, ja bi se kladio da bi sadašnji sastav sabora u takvoj situaciji većinom glasova ipak donio odluku da se ostaje u Jugoslaviji. Da, ali jednom si imao odličan status, rekao si da je bilo Facebooka, ostala bi Jugoslavija, jer bi vjerojatno ljudi ispucali svoj bijes na Facebooku i na eventualno 2-3 ovakva nekakva skupa i ostalo bi sve ko što je bilo, jer ljudi misle da jednim statusom ili s par nekakvih onih grr smajlića daju nekakav značajan jedan doprinos. Da, tu sad ulazim u jedan prostor teorija zavere, ali to je jedno vrlo zanimljivo zapažanje. Ono što je ranije, dakle, za vrijeme tih nekih komunističkih, diktatorskih režima, tajna policija radila, pa je silom prikupljala informacije. Ne nego silom batina, zatvora i tako dalje, kazne, je tjerala ljude da odstupe od bilo kakvog političkog djelovanja. To danas radi Facebook, jer taj Facebook zapravo generira nekakvu energiju, nekakav revolt kod ljudi i kanalizira ih zapravo u ništa, u jednu ništavilu, u pisanje nekakvih tamo postova, crtaju šubare, ne znam, Miloradu Pupovcu, Bradu, Vesni Pusić, pišu za Dom spremni, to je to, ali to je kako bi rekao, jedan totalni besmisao, a da ne kažem da ljudi od sebe rade budale, jer to pročita petro ljudi, šta se promijenilo? Ništa. A oni su se na neki način ispucali, ispraznili, imaju osjećaj da su na taj način, kaže, jesi vidio kako sam mu napisao, jesi vidio kako sam mu nacrtao šubaru na glavi Josipoviću, tako neke gluposti. Ne? I to je strašno, to zapravo na taj način se ispuše onaj nekakav bunt u tom jednom zdravom hrvatskom dijelu naroda koji bi ipak, koji je nezadovoljan s ovim, koji bi htio nešto raditi, ali eto, onda taj Facebook je zapravo jedno odlično sredstvo za održanje ovakvog sustava. Ne? Da, dođem kao ispucavanje umjesto da ispucavate neke druge, ali mislim, ovaj prosjed, to je kao nekakav krik nekakvih očajnika, ljudi koji su već došli do ruba, koji ne znaju šta će dalje. Mislim, tako djeluje. Da, nešto sramota je da nijedan, moram to još reći, dakle, sramota je što nijedan od HDZ-ovih saborskih zastupnika, osim Culeja, koji onako stalno priča to što je bilo rečeno na tom skupu. Dakle, Culej ničim nije iskočio iz svog dosadašnjeg načina razmišljanja, rada, djelovanja, onoga što govori u Saboru. Ne? Ali sramota je da nijedan od HDZ-ovih zastupnika, da nije došao 5-6, neću sad spominjati, svi, di su ti Štir, Kovač, ovi, oni koji, Brkić, šta znam, koji se, dakle, pozivaju na to nekako tvrdo nacionalno, desničarsko, hrvatsko zalaganje, afirmiranje, zašto nisu došli tamo da dadu potporu? Očito je prijetnja Plenkovića da, ukoliko se krene tamo, da će se razmotriti o kakvim će mjerama biti, utjecala na njih da se pogu. To onda znači da su ti ljudi kukavice,
kalkuliraju, dakle, da im je važnija vlastita politička karijera, da, eto, ono, gledaju kako da se dodvore šefu, da ne bi pali u njegovu nemilost. Ne. Zanimljivo je da je Plenković u izjavama nakon prosvjeda promijenio retoriku, jer kad su ga pitali hoće li biti kakvih sankcija, onda je on rekao, ne, zašto bi bilo? Nikog nije bilo. Pa da, to je rekao, jer nikog nije bilo. Dakle, on je odjednom nakon prosvjeda postao onako jedan demokrata. Dakle, kada je shvatio da nema prema kome trenirati strogoću. Ne? Misliš li da će to sve utjecati na glasačko tijelo? Naprimjer, da će glasačko tijelo to znati sankcionirati na izborima? Hoće. Ljudi će to, bez obzira koliko će mediji oštru kampanju ovih dana provesti kako bi anulirali ove eto i neke odjeke, ipak je taj prosvjed poluče neke odjeke, čuli smo opet u javnosti te jezive priče o tim zločinima koji su počinili tamo Srbiju u Vukovaru. Međutim, mediji će sad odraditi svoj posao, sad će krenuti puno priča o zločinima koji su Hrvati počinili ili o tome kako su neki, već danas vidim Jutarnji list ima neki intervju sa dožupanom tamo u Vukovarsko-srijemskoj županiji, gdje on sada priča kako je stalno izložen nekakvim oblicima šikaniranja, neugodnim situacijama itd. I sad, eto, on je tu neka prikazan već u formi žrtve, ja ne znam ili čovjek kriv ili nije kriv, ali vidim da je Jutarnji list to već na takav način naglasio i sasvim sigurno će sljedećih dana biti još sličnih tekstova koji će relativizirati eto i taj nekakav minimalni učinak koji je taj vukovarski prosvjed postigao. Pa da, jučer dok smo išli za Vukovar na radiju su najavljivali prosvjed i oni su anketirali nekakve ljude koji su dolazili tamo i pitali su, kao neka žena rekla, da, a naši branitelji su kažnjeni za ovo, za ono, pa ili ima smisla uopće to uspoređivati? Ili ima smisla uspoređivati jedan zločin s drugim, objašnjavati jedan zločin drugim ili izjednačavati krivnju? Znači, to je bilo niz zločina koji se dogodio i sad ona kao, joj, ne znam, ovi osudili su ove naše ili na Pupovca su bacili limun pa je ovaj završio u zatvoru, nešto, ima li smisla to uopće uspoređivati? Da, to je strašno. Mislim, branitelji, znači, ono, kad se braniš, što god da napraviš sad, jedno ako prekoračenje nužne obrane, ali ti ako u obrani, u samobrani, ako ti nekoga ubiješ, dakle, i ovo ne, u mirnodopsko vrijeme, ti nećeš biti suđen za ubojstvo, ne? Eventualno ako dođe do prekoračenja, ako je, eto, ako si ga ti mogao srediti, ne znam, da ga sa rukom ili sa nekom letvom onesposobiš, reći će, ja zašto si pucao na njega, ne, pa će tu sad biti neka diskusija, ali ako neko na tebe ide sa pištoljem i ti sa pištoljem reagiraš i uzvratiš vatru, dakle, ti nećeš biti kriv za, dakle, tu se radi o samoobrani, ne, znači, branitelji su se branili i tu obranu izjednačavati sa napadom, sa agresijom i to onako divljačkom i onda još unutar te obrane sada izvlačiti jer pazi, mi nemamo jasnu neku situaciju gdje se dogodio nekakav zločin. Mi imamo cijelo vrijeme nekoliko lokacija koji se stalno nešto sude, pa se ta presuda poništava, pa se vraća na ponovno suđenje, pa se mijenja sudsko vijeće, pa se izmješta sud, pa se prebaci u drugi sud, pa onda Vrhovni sud to poništi. Evo ti onaj, recimo, onaj nesretni Hrastov na Koranskom mostu što je likvidirao 13 tamo četničkih rezervista, ne? Njega se 20 godina sudi, mi još uvijek ne znamo šta je istina oko toga, ne? Mi još uvijek ne znamo, i čak ja mislim da je po toj zadnjoj presudi on došao je dotle da država Hrvatska, ne znam, će obeštetiti te ljude koji su tamo ubijeni, on će to morati od svoje imovine platiti. Mislim, to je jedno ludilo, ispada kao da su neki hrvatski vojnici ili hrvatski generali vodili svoj privatni rat. Pogledaj šta se sa Slobodanom Praljkom dogodilo, ne? Čovjek je tiskao neke publikacije koje su vrlo vrijedne zbirke dokumenata vezane uz ratna zbivanja u Bosni i Hercegovini. Državni arhivi su mu skupo naplaćivali fotokopiranje tih dokumenata i što je najbolje, današnja ministrica Nina Obuljen Koržinek mu je kategorizirala te knjige u neku višu kategoriju porezne stope, neformalno se to kaže šund, i zapravo tražila od njega da plati, ne znam, par stotina tisuća kuna poreza. I znaš koga je spasio? Evo, to je vrlo znači. Spasio ga je Zoran Milanović. Ne?
Što god mislili o Zoranu Milanoviću, ali taj čovjek je prije svega imao određenu razinu hrabrosti, jednu određenu razinu zdravog razuma i hrabrosti da po logici zdravog razuma postupi. Njemu je bilo logično, čekaj, to je naš general, on tu donosi nekakve dokumente koje imaju nekakvu vrijednost za hrvatsku povijest, pa bez obzira što ja pripadam tom komunističkom miljeu, ali ja sam hrvatski komunista, pa neću eto tog čovjeka. Dakle, to je vjerojatno bio neki slijed neke logike po kojoj je Zoran Milanović tada reagirao i onemogućio naplatu tog poreza. Evo sad će mi vjerojatno mnogi napasti što branim Zorana Milanović, ali kad pogledam recimo takvu jednu gestu koju je čovjek imao, ja ne znam, ono, kao neki antipod tome što je Zoran Milanović tada napravio, kad je suspendirao zapravo tu odluku Nine Obuljen, dolazi jedan Andrej Plenković koji tu istu Ninu Obuljen uzima i stavlja je na poziciju ministrice kulture. Pa čekaj malo, ko je onda tu zapravo good guy, ko je bad guy? Ne, ja sjećam se kad je bilo ono, kad su bili izbori, svi smo mi nekako navijali za Andreja Plenkovića ali danas kada vidim, dakle, u što se zapravo, kada su se razotkrile maske i kada smo vidjeli tko je, što je Andrej Plenković, onda ja zaista ne mogu ne reći i dati evo zapravo i Zoranu Milanoviću, sasvim sigurno je taj čovjek bi imao što šta zanimljivog nam ispričati ako kojim slučajem se pojavi kod nas u podcastu, evo ja ga od sveg srca pozivam da dođe ovdje u goste. Da, ali zanimljivo je bilo da neki isključeni članovi HDZ-a neće pričati protiv HDZ-a. Bilo je jučer bila situacija da je bio Milinović i nije htio ovoga politizirati skup. A da, to su dodvorici, ne? To su ljudi koji nemaju svog stava, koji je to, ono, kojima je ulagivanje jedan politički mehanizam koji jamči održanje na poziciji, a pozicija im jamči održanje neke egzistencije. To su ljudi koji ne mogu izaći očito na tržište i na tom tržištu onda nešto stvore. Dobro, Milinović nekakav liječnik, pa on vjerojatno onda tu može, ali očito ta jedna liječnička pozicija za njega nije nešto što ga čini, što je nekakav njegov cilj, očito ono, biti na vlasti je za njega daleko zanimljivije nego biti to što mu je struka, ne? Reci. Pa ne znam, što misliš, što će se sljedeće događati, evo, što misliš da će biti? Pa dobro, gledaj, vukovarski prosvjed je zanimljiv i koristan, zapravo, jer on je na neki način presjek i prosjek te jedan rengenski snimak te hrvatske političke misli, ideje i zapravo te operativne sposobnosti te hrvatske nacionalne političke, za sada alternative, jer oni, dakle, u tim nekim formalnim institucijama hrvatska nacionalna politička misao nema svoje zastupnike, osim tih nekoliko, 4-5 bi mogli nabrojati tih zastupnika. Dakle, taj prosvjed je presjek i on je na neki način skenirao koliko je snažna i sposobna hrvatska politička misao nešto operativno organizirati. Ne? I to je to. I očito je potrebno još neko vrijeme da ljudi iz tog nacionalnog prostora nekako sazriju, da politički sazriju i da shvate da se sa ovakvim prosvjedima ne može ništa postići. Jer kako ti, jer glupo je očekivati da je bilo dovoljno reći ljudima u vlasti što se je događalo u Vukovaru 1991. Oni to vrlo dobro znaju, ne? Glupo je bilo reći njima, pa vidite, državno odvjetništvo ili pravosuđe ne procesuira ljude. I to znaju. Glupo je bilo njima reći, pa vidite, ti počinitelji žive tu u susjednim ulicama od nas. Pa i to oni znaju, ne? Znači, očekivati, znači, govoriti im nešto što oni znaju je bespredmetno. A ako znaju, a ne čine ništa da to promijene, onda znači da su oni zapravo suučesnici u prikrivanju i zataškavanju zločina. Ne? A onda kako možeš očekivati od nekoga koji je suučesnik u zločinu da on sam sebe kazni i slijedi i izloži takvom jednom zakonskom kaznenom progonu i tako dalje. Dobro, što bi trebalo onda napraviti? Trebalo bi napraviti prosvjed koji bi bio temeljen na pravim, logičnim parametrima organiziranog bunta ljudi. Znači, uvjet jasno postavljen, rok u kojem se to mora postići i šta ako. Znači, izreći jednu mjeru, najaviti što će se napraviti ako se nešto ne ispuni. A ako netko može
na jedno mjesto pozvati 10.000 ljudi, ako je moguće dovesti 10.000 ljudi u Vukovar, onda je sasvim sigurno da je moguće u Zagreb dovesti 10 puta više ljudi. A kada imaš, dakle, 50 ili 100.000 ljudi, i ako to organiziraš i ako si spreman to usmjeriti u jednu točku, siguran sam da nema te vlasti koja bi si dozvolila rizik da ignorira takve prosvjednike. Mislim da bi svaka vlast vrlo ozbiljno osluškivala što ti ljudi žele i da bi sasvim sigurno vrlo brzo reagirala na način da zadovolji njihove zahtjeve. Misliš li da je Penava ta osoba ili da je netko drugi? Ne znam, Penavin glavni problem je što ima okove pripadnosti HDZ-u. Ne zato što ga to osobno diskreditira, nego zato što ga onemogućuje. Jer on je sasvim sigurno u ovih mjesec dana od kad je razglasio poziv na taj prosvjed bio izložen razno raznim pritiscima, ucjenama, uvjetovanjima. Ja mislim da je to iz dana u dan su razno razni njemu hodočastili i nudili sve i svašta i prijetili kako bi ga natjerali ili da odustane ili da pristane na ovakvu jednu anemičnu varijantu koja zapravo neće ništa uzburkati, nikakve probleme stvoriti. Misliš da je to onda utjecalo na konačnicu, na izvedbu prosvjeda? Pa vjerujem da da. Sad možda je to malo i političkog amaterizma kod ljudi da. Koji su to organizirali, ali to je razumljivo, znaš, ne znaju ljudi, znaš, ono, svi mi, dakle, cijela ta, kako bih rekao, nacionalna politička scena, to su sve ljudi koji su u politici ili u političkim takvim nekim situacijama 5 ili 10 godina, tu nema neke tradicije da iza njih stoje očevi, djedovi koji su se već bavili politikom, pa da im kažu, slušaj Ante, slušaj Ivane, slušaj Mario, Marko i kako već se zovu, ne, to moraš ovako, onako napraviti. Ne. S druge strane, recimo, Plenković ili garnitura oko njega, njihovi očevi, njihovi preci imaju to iskustvo. Ne. Znači, to je nešto što se, jer politika je zanat, kao i svaki drugi, kao i šušteraj, kao i pekar, kao bilo koji drugi, druga vještina koja se zapravo uči se u samoj situaciji dok se događa, ali je to jedno znanje koje se prenosi sa oca na sina. Ne? Ako toga nemaš, a kod nas je taj onaj aristocid dogodio 45. godine kada je hrvatska politička elita likvidirana, ne? I onda nastaje taj jedan zrakoprazni prostor. Ne? Dakle, mi cijelo vrijeme onda imamo te neke alternativne komunističke opcije koje su malo ono, odskočile od te nekakve centralne partijske linije, ali koji su i u tim nekakvim amplitudama bili vrlo daleko od onih stvarnih nacionalnih interesa hrvatskog naroda. I tek sada, zadnjih 10-15 godina, tu se sad stvara nekakvo jezgro. Znači, potrebno je neko vrijeme da stasaju ti ljudi da eto, kroz ovakve pokušaje pogreške dođu do vještine znanja i sposobnosti organiziranja skupa prosvjeda koji će onda nešto postići. Da, to se vidi. Vidi se da je 45 godina bilo zabranjeno bilo kako građansko okupljanje, da nije postojala ta nekakva tradicija i sad zapravo vidimo da oni kad organiziraju nešto je to sve u tom nekakvom okviru tih nekakvih sletova, dočeka, ne znam čega. Mislim, uvijek je ta neka pozornica na nekakvom trgu i onda se ljudi skupe tamo, stoje ispred, stoje jedan sat dok oni ne izgovore svoje i odu dalje. Znači, nitko ne ide dalje. Ma da, jer nema potrebe, skupovi ne trebaju dugo trajati. Nema potrebe da to traje sad 3 sata. Ljudima, osim toga, to je organizacijski je to promašeno. Ne, skup mora trajati najdulje, pola sata, recimo. Ne? Znači, to je isto. Znači, moraju biti jedan ili dva govornika kao neka predgrupa koji će malo zagrijati i usmjeriti to i onda jedan glavni govornik koji će u nekakvih 10 minuta, ne treba dulje trajati govor, ne, koji će onda znati ljude motivirati, pokrenuti, probuditi, potaknuti, usmjeriti u nešto što se želi postići takvim skupom. Ne. A ovako, kad se tu radi nekakav kolaž, kao neka smotra folklora, pa sad dajmo malo iz ove županije, iz one, pa sad dolaze nekakve ljudi koji su bili, ne znam, žrtve, pa koji su bili branitelji, pa koji su bili logoraši, pa onda nećemo politiku. Kakve su to gluposti, nećemo politiku? A šta drugo nego politika? Ne? Pa šta je sramota da se netko bavi politikom? To mora biti politički. To ne može drugačije biti nego politički. Jer ako nije politički, onda šta si pozva ljude u Vukovar na nekakav piknik ili idemo ili
ili zoveš ljude, to onda kao da je to okupljanje nekog planinarskog društva, pa sad nećemo se baviti politikom. Ne, to je suluda. Zašto? Zato jer se boje reći da to je politički skup, zato što su u HDZ-u, zato što su vezani na nekakve fondove gdje dobivaju neki novac, pa oni sad ne smiju ići u izravnu konfrontaciju sa onim što je, ne znam, vlast rekla, ne smije biti politički skup, ne? I onda, eto, sad mi nismo politički, mi smo tu humano, nekakvi, pozvat ćemo na pravdu, pozvat ćemo na neke univerzalne vrijednosti, tako dalje. To su gluposti, ljudi traže izravan govor, ljudi traže da neko dođe da kaže, da, to je to, ovo je svinjarija, ovo je prevara, ovo je lopovluk, ovo je zločin, ovo je korupcija. Ljudi hoće da netko dođe i kaže jasno tko je krivi, da pokaže prstom na njega i da se onda svi zajedno, jer ako su došli ljudi na prosvjed, znači da su spremni za neki oblik djelovanja, znači da su spremni da zajednički krenu u nekakvu akciju, ne? Šta, recimo da je to sad bilo, da je sazvan recimo takav neki prosvjedni skup za 3 mjeseca u Zagrebu, ja vjerujem da bi došlo ono bar 5 puta više ljudi. Čuj, ti ako imaš tu 50.000 ljudi i govornika koji u jednom trenutku kaže, gospodo, sad idemo gore na Markov trg, pa nema to kordona specijalaca koji će njih zaustaviti. Ko će nema toliko specijalaca u Hrvatskoj ako krene masa od 50.000 ljudi na trg. Ne mora se tamo ništa strašno dogoditi. Ali čim će oni doći pod prozor, tamo kod Banskih dvora, ne? E onda će ovima unutra biti vrlo onako situacija škakljiva. Znaš zašto? Zato jer neće znati da li će stati samo na prozoru, ne? Pod prozorom ili će možda ući unutra. Ako su uspjeli proći, šta ja znam, kordon specijalaca će biti u Radićevoj, tamo kod Kamenitih vrata i tako dalje, ne? I onda ako su to prošli, ne? Ovi će se pitati, a šta ako prođu dalje, ne? A uopće ne treba dalje prolaziti. Sjećaš se kad je bio onaj prosvjed tamo na Markovom trgu, ne? Kad su otišli, kad su ušli oni branitelji u Markovu crkvu, ne? Pa znaš koliko su se onda prestrašili tamo u Banskim dvorima? To je strašno. Ja sam dobio neke informacije, tamo je bilo tamo je panika nastala među tadašnjom koalicijom vladom Zorana Milanovića i ekipe. Ne? Oni su bili premrli od straha da šta ako sad dođe, jer najavljivali su se neki autobusi branitelja tamo iz Rijeke, iz Splita, Zadra, da će doći tu 5-10.000 branitelja koji će onda probiti te iako naravno sve to skupa je bilo čisti blef, ništa toga, ili možda 10% toga bilo istina, ne, na kraju sve to skupa loše prošlo, zato jer nema organizirane strukture. Znači, spontani prosvjedi su nemogući. To se onda pretvara u linč, u nekakvu divlju svjetinu i to ničemu ne može koristiti. Ne? To je onda uvijek. Znači, prosvjed mora imati jednu organiziranu skupinu ljudi koja će znati ljude usmjeriti, povesti u nekom pravcu, u nekom cilju. Ne? Kanalizirati ih negdje, a ne kao što se uvijek događa, kao je sa Istanbulskom konvencijom, dođe 70.000 ljudi, dovedu ih na trg i onda im neka gospođa 25 minuta drži govor. I onda se cijelo vrijeme se podgovori, treba biti odlično, skup je bio dostojanstven, mirni i tako. Pa koga briga za to, ne? A šta i da nije bio dostojanstven, ne? I šta bi bilo, ne? Da je sad netko, ne znam šta vikao, ne? Zašto bi morao biti skup dostojanstven, ne? Pa skup je dostojanstven prema onome o čemu se radi, ne? Jer ako je tema nešto što nema veze sa dostojanstvom, onda kako očekivati od ljudi da tamo glume i poziraju nešto što oni... Jer skup zapravo budi u ljudima neku emociju, ne? I ako se budi emocija vezana uz nekakve zločine, silovanja, mučenja, ubijanja, pa kako očekivate onda od ljudi da budu mirni i dostojanstveni, pa bili bi retardirani da na sve to što se tamo čulo stoje mirno i dostojanstveno. Pa znači, normalan, zdrav čovjek će na to emocionalno reagirati, razljutit će se, opsovat će, povikat će nešto. Ne? To je, kako bih rekao, to je jedan prirodan, naravan slijed događaja koji se na takvim prosvjedima svugdje u svijetu događa. I zašto od toga bježati, ne? Pa evo, baš jučer sam stekao taj dojam, znači kad je krenuo taj govor kad su krenuli govori o svim tim žrtvama i to, u jednom trenutku je taj čovjek počeo vikati, međutim nije se primilo, jer su ljudi znali da se to neće primiti, ljudi su znali da se ništa od toga neće dogoditi. Kao su došli tek toliko pokazati se revijalno i idemo sad doma. Da, to, vidio sam to, bio to, vidio sam to, jer to je, zato jer su ljudi su izgubili vjeru da to ima smisla. Ljudi su tamo došli onako više, eto, to je in, to je bila neka fora, ajmo doći u Vukovar, pa idemo vidjeti šta će biti, pa tamo sreću ovoga, sreću onoga, pa budemo pojeli tamo nešto, pa ćemo neki fiš dobar, pa ćemo malo popiti, pa ćemo se sjeti starih dana, lijepih i tako dalje, evo tamo ćemo malo pljeska, da ćemo neku potporu ljudima i to je to. Zašto? Zato jer znaju da ništa pametno neće tamo se dogoditi, ne?
Jer nema te, nema te organizirane sile koja bi rekla ljudi, dakle potrebno je ono, u tom hrvatskom političkom miljeu potrebni su oni dočasnici. Dakle, mi imamo jako puno političara koji, koji figuriraju kao časnici, koji dakle imaju svoj šator, štab na nekakvom brdu gdje onda imaju te karte, linije razdvajanja, gdje trebaju ići koje jedinice i oni cijelo vrijeme govore ljudima gdje treba ići. Ne? A nemamo dočasnike koji će otići među ljudi i reći za mnom. Dakle, to je ono što je potrebno za, za, za bilo kakve, ovaj, za bilo kakvu političku konkretnu borbu na, na ovakav jedan demokratski način kao, kao što je to, kao što su to prosvjedi, ne? Da, čak i kad se pojavi masa, oni ih sami umrtve tim govorima i ne, ne. Sviđa se onaj Relković kad je na nekom skupu govorio, čije što je bilo, ne, mi moramo, moramo biti mi, ne, da, čuo sam poruke da moramo biti mirni i dostojanstveni. E, a ja ću vam sad reći, moramo biti dvostruko mirni i dostojanstveni. Ja kad sam to čuo, nisam mogu vjerovati, pa, tko su to onda ti ljudi koji na neki način su kreatori nekakvih političkih zbivanja, ne? To su onda ljudi koji rade, koji, koji očito ili im neke stvari u temeljima nisu jasne, pa, pa su onda samim time neadekvatni za takve, za takve ove političke zadatke, ili ne znam, teško mi to sad to je biti, znači, ili su dakle po zadatku osmišljeni i stvoreni da, da, da stvaraju kaos, da stvaraju zapravo te nekakve polovne političke opcije koje, on, koje su onda u funkciji amortiziranja tog jednog bunta koji se rađa u narodu zbog cijelog niza nekih situacija. Svaki mjesec, dva, tri se događa nešto što, što ljude onako temeljito neću, iznervira, ne? Da ne kažem neku drugu prostu riječ. Dakle, stalno se događaju sad to, recimo, ta Istanbulska konvencija, čekaj malo, Andrej Plenković, tko si ti da ti namećeš da, da mi to moramo ratificirati i da mi u Hrvatskoj, to, to Aleksandar Karađorđević se ne bi usudio takvim jedni, na takvu jednu odluku. Tko si ti da ti namećeš? Ljudi su se iznervirali zbog toga jer ne želi. Eto, jedna velika većina ljudi u Hrvatskoj to ne želi. Ali on je iskoristio, eto, silu, ne, ne to, dakle, nije to pitanje sile policije, nego oni, to, to su cijeli niz nekih drugih sustava koji, koji omogućuju njemu takvo jedno vladanje, jer svaku alternativu, svaku oporbu oni vrlo vješto razbijaju. Što kroz, kroz medijsko djelovanje, što kroz eto, neke takve spavače koji onda... Evo, evo pogledajte recimo te, te, te referendumske inicijative. Ne? Dakle, krene referendumska inicijativa protiv Istanbulske konvencije, ne? I odjednom tamo nekakva se pojavi neka druga inicijativa koja kaže, e, mi ćemo sada na isti datum krenuti sa, sa skupljanjem potpisa za, za izmjenu izbornog zakona. Ne? Čekaj, zašto? Ne? Pa što si čekao do sada, nego sad kad su oni objavili da, da kreću po, skupljanje potpisa, sad ti ideš sa, sa svojom inicijativom i ne samo to, nego onda još kažu, nekakvi njihovi pravni stručnjaci su ustanovili da je pitanje ove ove prvobitne referendumske inicijative, znači protiv Istanbulske konvencije, glupo, nekorektno, ne znam, protuzakonito, tako dalje. Onda se, čekaj, onda se ti pitaš, čekaj malo, tko ste vi iz te referendumske inicijative za izmjenu izbornog zakona? Tko ste vi i za koga radite? Ako ste vi prvo što ste napravili, napali ovu prvu referendumsku inicijativu za, za rušenje Istanbulske konvencije. Ne? I naravno, u konačnici su jedni i drugi došli tu na neku tjesnu, ovaj, tjesni broj potpisa, sad da li će to proći ili neće, ali zapravo koji je rezultat? Propast će oba dvije referendumske inicijative. Znači, po rezultatu možeš vidjeti tko nešto radi i koji su ciljevi onoga tko to radi. Ne? Ljudima su dali mali ventil, ljudi su se potpisali i bili su na jednom dva prosvjeda i to, da, je to. I onda, i onda šta, na taj način kada propadne i ova referendumska inicijativa, to je zapravo to je kompromitiranje referendumske inicijativa. Sad neku sljedeću referendumsku inicijativu, ako neko pokrene reći, ma ko će se više s time zezati, to neće uspjeti, neće se skupiti broj potpisa, to je sve bez veze i tako dalje, ne? Znači, jedino, jedini razlog zašto je po meni ova druga referendumska inicijativa za izmjenu izbornog zakona bila osmišljena je taj da se minira ova prva inicijativa za ovaj, ukidanje Istanbulske konvencije. Ne? Dakle, zato jer to je po metodi kako su krenuli u to, to je prvo. Drugo, zahtjevi za izmjenu tog izbornog zakona su čista kozmetika, ništa bitno se tamo ne mijenja. Ne? I treće, pogledaj rezultat, ne?
rezultat je taj da, po svemu sudeći, ovaj, neće uspjeti ni jedni ni drugi. Ne? Da. No dobro, ajde nešto reci za kraj, pa da to zgotovim, jer smo se raspričali. Šta da kažem? Ajde reci nešto lijepo. Bio si tamo, snimao si, malo se kretao kroz ovaj, evo, naši gledatelji će pogledati tvoje snimateljske uratke, pa da vidimo koliko si vješto ovaj, kao kamerman. Pozdravam gledatelje s epilepsijom da ne gledaju. Kako ti je to bilo kad si tamo hodao s kamerom, ne? Pa evo, moram priznati, je bilo jako lijepo jer je puno ljudi izrazilo podršku, što mi je onako ovoga, drago mi je. Što prepoznali, ja? Da, dosta ljudi, stvarno dosta. Su rekli ti si onaj pucao. Pucao s Velebita, kao ovoga, dosta ih je hvalilo, ono, gledaju nas, što mi je drago da nas gledaju, drago mi je da, ovoga, da im se sviđa to što radimo, ali mislim, bilo mi je tužno vidjeti toliko ljudi koji su došli s ciljem na nekako mjesto i onak, odlazi polu razočaran ili razočaran. Ma znaš da, ovakvih je situacija bilo kroz povijest Hrvatske, to prilično dobro poznajem, dosta to proučavam. I ono što se kao neki poučak može izvući iz tih slijedova jest to da to ima, da to neće potrajati. Pojavit će se opcija, ljudi, pojedinci, pojedinac koji će to preokrenuti. Kako i gdje, pojma nemam, a sasvim sigurno uvjeren sam da su to ljudi koji tu žive negdje među nama. Ne? Sjeti se kad se Tuđman pojavio, on je tu bio, on je tu, tamo u Vinodolu je ručao, pivi, ono, zna, okupljali su se po tim nekim drugim ono, lokalitetima, bio je tu. Samo je pitanje trenutka kada će nekome zazvoniti onako onaj signal, lampica u glavi se upaliti i kada će krenuti. Ne? To je to. No dobro, mislim da smo dovoljno bili za ovaj put. Da. Ok, ajmo završiti. Ne? Dragi gledatelji, to je bilo sve za danas. Vidimo se ponovo za 24 sata.